Jeste li čuli da postoji grad bez stanovnika? U pitanju je Pripjat, grad u Ukrajini koji je nekada bio pun života. Preko 50.000 ljudi živjelo je tamo, a onda je u jednoj noći sve stalo. U aprilu 1986. godine u obližnjoj nuklearnoj elektrani Černobil dogodila se katastrofa. Eksplozija je izbacila smrtonosni oblik radijacije, a vlasti su hitno naredile evakuaciju. Rekli su ljudima da ponesu samo najosnovnije stvari, jer će se vratiti za par dana. Ali ti dani nikada nisu došli. Pripjat je ostao zarobljen u vremenu. Škole, kuće, bolnice, sve je i danas tamo, netaknuto ali zaraslo u šumu. Iako izgleda mirno, u zraku još uvijek lebdi nevidljiva prijetnja, radijacija. Ljudi koji su ga posjetili kažu da je osjećaj jeziv, kao da grad još uvijek živi, ali bez jednog čovjeka. Pripjat je danas poznat kao grad duhova, mjesto koje priroda polako uzima nazad.